Kad smo kod ministra Aladrovića i kod predsjednika vlade Miloševića, mogu li oni dalje obavljati svoj posao? Vidimo i službeno je pokrenuta jučer istraga protiv ministra Aladrovića. U ovako nesigurnim vremenima imati ljude koji su pod teretom istraga i to od hrvatskih institucija, nisu to nekakve kaznene prijave koje dižu građani, nego DORH istražuje te ljude, je, ja bih rekao, jedna ogromna opasnost i za hrvatsku nacionalnu sigurnost, jer mi u vrhu vlasti imamo ljude koji su očito ucjenjivi, na koje se može utjecati i pozicija MOST-a je tu jasna. Mi smo rekli da bi odgovorna oporba u ovakvoj situaciji pokrenula opoziv tih ljudi. Mi smo skupili 23 potpisa za opoziv. Ova lijeva takozvana opozicija, ako se uopće tako može nazvati, koja se sakrila ispod suknje Peđe Grbina, je pokazala što je i tko je, tako da u tom smislu naša pozicija je jasna. Trebate pitati Peđu Grbina i Sandru Benčić zašto ne žele podržati MOST-ovu inicijativu za opoziv ove trojice vladinih dužnosnika.